Razgovor s povodom. Dragi naši slušatelji, u našem studiju je Ante Mesić, tajnik HPD-a Gojzerica. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, pozdravljam sve slušateljice i slušatelje i vas u studiju. A mi ćemo danas sve naše slušatelje pozvati na vaš tradicionalni obiteljski izlet kojeg uvijek organizirate povodom obilježavanja dana grada Požege. I evo ove godine došli smo doslovno do 7. po redu. Bilo bi tu možda onako i malo veća brojka da nije bilo COVID-a, ali nećemo se vraćati unazad. Dakle, 7. obiteljski izlet je pred nama. Pa evo da, HPD Gojzerica već 7. godinu za redom obilježava dan grada Požege organizirajući 7. obiteljski izlet na Požešku goru. Ono što je bitno za reći su osnovne informacije oko toga kad se okupljamo. Okupljamo se u 9 sati na parkiralištu iza gradske kuće, nakon čega zapravo možemo se družiti, popit tople napitke, čaj i kavu, bit će i tradicionalni planinarski doručak, mast, pekmez i džemovi, marmelade, čašica dobrog razgovora, druženje, slikanje. I onda idemo na Požešku goru gdje nas očekuju dvije zanimljive staze. Evo, jedna je uvijek ona obiteljska, što kažemo, obitelji s djecom koja je kraća, a oni koji vole ovako malo više šetati uistinu će uživati u onoj dužoj stazi. Pa da, kako na obiteljskom izletu zapravo očekujemo i djecu i s njihovim obiteljima, mlade i one starije, u malo boljoj kondiciji, oni koji su malo slabijoj formi. Osmislili smo dvije staze, tradicionalno. Ove godine prva staza je ona planinarska koja vodi od gradske kuće do Seoca, pa na brdo Sveti Vid kod kapele, a nakon toga do Kojdlovog Zdenca i natrag preko Grginog Dola, sve do Trga Svetog Trojstva kako se vraćamo nazad. Moram napomenuti da je ove godine staza promijenjena jer je prošle godine bila velika oluja, te ovo više nije prohodna naša staza koju smo do sada koristili. Predviđeno trajanje ove staze je oko 4 sata. Druga staza je ona obiteljska, koja je primjerenija djeci sa obiteljima i ljudima koji su malo slabije kondicije. Isto polazi od gradske kuće, zatim ide do starog grada, popularno nazvanog Starića, pa preko Grginog Dola, do kapele Svetog Vida, pa kroz polja Lavande i na kraju pokraj groblja Svete Elizabete vraćamo se na Trg Svetog Trojstva. Predviđeno trajanje ove staze je oko 2 sata. Ono što je zanimljivo da uvijek za obitelji s djecom organizirate i druženje i za sve one zainteresirane, tako da i ovoga puta i za gradske kuće zapravo onako bit će bogat program. Pa da, evo, za djecu školskog i predškolskog uzrasta po povratku sa staze su osmišljene zabavne igre na svježem zraku. Za one najbolje su predviđeni nekakve nagrade u obliku čokoladica i ostalih slatkiša. Važno je za napomenuti da za sudjelovanje u igrama nužan je pristanak roditelja koji će oni morati neposredno prije početka igara potpisati taj pristanak. Biće zanimljivo, bit će druženje, može se nešto malo i prizalogajiti, izmjenjivati iskustva, planirati, udruživati. Zapravo doće nam gosti iz Pule, iz Osijeka, iz Slavonskog Broda, sad da ne nabrajam dalje, ali sigurno ću nekog zaboraviti. Evo, bit će, ja mislim, rekordna posjećenost ove godine, tako da očekujem da će biti spektakularno ove godine, bolje nego ikad, evo. Dakle, bit će to izlet za pamćenje. Evo, moram pitati, prateći vašu stranicu, kad ste išli provjeravati u kakvom je stanju, evo i Višeslav, predsjednik društva, nekoliko puta rekao, velika su oštećenja nastala zbog onog nevremena što se tiče i vaše Požeške planinarske obilaznice, ali otkrili ste Kojdlov Zdenac. Biće on na toj ruti na planinarskoj stazi. Sad ćemo vidjeti ove godine kakvi će biti dojmovi, ali mislim da je to jedna prava stvar i da će ljudi biti i oduševljeni i s ovom drugom stazom koju smo osmislili, pošto stvarno ova prva je u jako lošem stanju. Kad će biti popravljena, ne znamo, nadamo se što prije da će do sljedeće godine biti spremna i ta druga staza, odnosno ta originalna naša staza. A napomenuo bih da dijelom svakako prolazimo mi već Požeškom planinarskom obilaznicom koju smo mi osmislili iz HPD-a Gojzerica i da je već preko 100 planinara ju prošlo u cijelom ovoga obujmu, a još puno više ljudi koji su prošli parcijalno i svi su zapravo oduševljeni i žele se vratiti, povesti još kolega i planinara i prijatelja da posjete ovaj naš prekrasan Požeški kraj, jer zaista ovo što Požega ima praktički u centru grada počinje brdo s kojeg počinje naša staza i to malo ko ima i to treba iskoristiti, to je baš ono dobar turistički potencijal i za planinara, ali to je puno veća priča od toga. Imamo mi puno potencijala, evo prošle godine kad smo šetali bili su planinari koji nisu iz Požege pa su onako putem vidjeli stari grad.
pa ih je to fasciniralo, pa smo onda shvatili da mi prolazimo kraj tog starog grada i ne reagiramo, našeg starića, tako da je on jedna priča koja bi se trebala iskoristiti. Ali evo, bez obzira na oštećenje originalne staze, i ova staza će izazvati veliku pozornost i, kao što ste rekli, svi oni koji budu došli provešće dan u prirodi, upoznati planinare iz drugih krajeva Lijepe naše, lijepo se provesti, prošetati, napuniti baterije za sve ono što nam donose one radne obaveze. Pa da, evo, zapravo ovo je još jedna obljetnica, ajmo reći, velika i Hrvatskog planinarskog saveza, koji je ovaj naš 7. obiteljski izlet uvrstio u svoj kalendar, pošto obilježava 150. godina organiziranog planinarstva u Hrvatskoj, tako da nam je zapravo velika čast što smo dio te velike priče i dio te velike povijesti Hrvatskog planinarstva. A naravno, pozivam sve planinarke, planinare, obitelji s djecom i svi oni koji to žele postati, ili koji jednostavno samo žele uživati u prirodi, da nam se pridruže. Bit će ljudi iz svih dijelova Hrvatske i ja mislim da to propustiti u nedjelju bi bilo zaista štete. Hvala puno. Hvala vama na pozivu i evo, još jednom pozivam sve slušatelje Laganini radija da nam se pridruže u nedjelju i uveličaju naš obiteljski izlet i taj događaj. Razgovor s povodom.